Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da dokažemo sljedeću logaritamsku jednakost, da je minus logaritam za osnovu 3 od logaritma za osnovu 3 broja koren iz 3, koren iz 3, koren iz 3 od trojki, tako n puta, zapravo jednak broju n. Kada krenemo da Osmatram ovu jednakost, ono što bode oči jesu ovi koreni. Dakle, to moramo što pre nekako da pojednostavimo da bismo mogli što lakše da uradimo ovaj zadatak. Ja ću krenuti da navodim neke najjednostavnije primjere vezane za korene da vidimo da li možemo da na neki način ovo što jednostavnije napišemo. Ako imamo, na primjer, koren iz 2, koren iz 2 je zapravo drugi koren iz 2, odnosno to je 2 na jednu polovinu ako imamo koren iz 2 iz koren iz 2 to je zapravo kvadratni koren iz kvadratno koren iz 2 pa to je zapravo jednako četvrtom korenu iz 2 jer ove dve dvojke množimo a to je jednako 2 na jednu četvrtinu također ako imamo koren iz 2 iz korena iz 2 iz koren iz 2 sve su to kvadratni koren iz 2 pa te tri dvojke pomnožimo, 2 puta 2 je 4 puta 2, 8, dakle bilo bi da je to osmi koren iz 2, odnosno 2 na jednu osminu. Slična situacija se dešava i sa trećim korenom, dakle kad imate treći koren iz 2, to će biti jednako 2 na jednu trećinu. Neko može da napiši kao 2 na 1 kroz 3 na prvi napijem. Ako imate treći koren iz trećeg korena iz 2, opet ova trojka i ova trojka se množe i dobijemo da je to deveti koren iz 2, odnosno 2 na jednu devetinu ili 2 kroz 1 kroz 3 na kvadrat. Ako imamo treći koren iz trećeg korena iz trećeg korena iz 2, opet ove trojke množimo i dobijemo da je to 3 puta 3, 9 puta 3, 27, dakle 27 koren iz 2, odnosno 2 na 1 27, odnosno 2 na 1 kroz 3 na 3 i tako dalje. I kako sada ovo možemo da zapišemo? Ja ću za početak uzeti da nam je ovo leva strana jednakosti, ovo je n, a da nam je ovaj Ovi svi logaritmi ovo ovako da nam je to desna strana se slovom D. Dakle, desna strana će biti jednaka minus logaritam za osnovu 3 od logaritma za osnovu 3 od čega? Ovdje smo imali recimo 3 puta koren iz 3 pa smo te tri trojke množili i dobili 27. A ovdje što se tiče ovih trojki imamo ih n puta. Znači to će biti bukvalno 3 n-ti koren iz 3 jer imamo ove trojke n puta, to je 3n. To je sada dalje jednako, minus logaritam za osnovu 3, od logaritma za osnovu 3, ovo možemo da napišemo kao 3 na 1 kroz 3 na n. Ovdje nisam lepo zapisao, trebalo bi ovako da, vizualno da bude lepše. E sada posmatamo ovaj unutrašnji logaritam. Ako imamo logaritam broja a za osnovu a na neki stepen s, onda taj stepen s možemo da izbacimo ispred logaritma. Tako da ćemo ovdje to da uradimo s ovim 1 kroz 3 na n da izbacimo ispred ovog logaritma, imat ćemo da je to jednako minus logaritam za osnovu 3 od 1 kroz 3 na n, logaritam 3 od 3. Ako imamo logaritam broja a za osnovu a, to je jednako 1, znači ovdje imamo logaritam broja 3 za osnovu 3, to će biti jednako jedinici, dakle to je jednako minus logaritam broja 3 od 1 kroz 3 na n puta 1, mada ta jedinica i ne mora se piše jer nešto kad množimo sa jedinicom dobije se to isto, to je dalje jednako minus logaritam za osnovu 3, sad ovo možemo da okrenemo, jer ovo, 1 kroz 3 na n možete da napišete kao 1 kroz 3 na n pa na prvi, ali kad ga obronimo bit će da je to na minus prvi, dakle to će biti 3 na n na minus prvi. Pa isto ovom formulom to minus 1 izbacimo ispred, pa će biti da je to jednako minus od minus 1 puta logaritam broja 3 za osnovu 3 na n, ovdje minus minus 1 je plus 1, ali to nema potrebe da pišemo, bitno je da je tu znak plus, jer kad imate plus 1 pa množi se sa nečim, opet je rezultat isti, dakle imat ćemo da je to logaritam broja 3 za osnovu tri na n sad ovo n izbacujemo ispred logaritma, to je dalje jednako n, logaritam broja 3 za osnovu 3, a logaritam broja 3 za osnovu 3 je 1, pa imamo da je to jednako n puta 1, a n puta 1 je n, a to je upravo leva strana naše jednakosti što je i bilo potrebno da se dokaže. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da to ovaj video, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.